Lara i novogodišnja čarolija. Bila jednom jedna mala djevojčica po imenu Lara. Živjela je u staroj kući na rubu sela, okružena šumom, prekrivenom snijegom, gdje je zrak uvijek mirisao na smolu borova i svježi pahuljasti snijeg. Lara je voljela zimu, ali posljednjih dana godine osjećala je da nešto nedostaje. Željela je učiniti nešto posebno, nešto što bi svijet učinilo ljepšim. Jednog hladnog popodneva, dok je snijeg tiho padao i stvarao bijeli pokrivač preko krovova kuća, Lara je na tavanu u starom ormaru pronašla mali prašnjavi dnevnik sa zlatnim slovima. Poruke za novu godinu. Srce joj je poskočilo. Otvorila je knjigu i na prvoj stranici bilo je napisano: svaka dobra misao i svaki mali čin ljubaznosti može stvoriti čaroliju. Lara je pomislila: što ako stvarno mogu učiniti da svijet postane ljepše mjesto, bar malo? Idućeg dana Lara je odlučila napisati pismo svojoj susjedi, baki koja je uvijek sjedila sama kraj prozora. Susjeda se nasmiješila i zahvalila joj, a Lara je osjetila topli osjećaj u srcu. To je bila prva iskra čarolije. Sljedećeg dana, dok je šetala šumom, primijetila je malenog ptića u snijegu. Krila su mu bila prekrivena snijegom, a mali ptić drhtao je od hladnoće. Lara ga je pažljivo podigla, osušila mu krila i stavila ga na toplo mjesto dok nije mogao ponovo letjeti. Zahvalan je, rekla je tiho, gledajući kako ptica odlazi u bijeli beskraj šume. Kako su dani prolazili, Lara je svaki put otvarala novu stranicu knjige i svaki put bi napravila nešto što je svijet činilo ljepšim. Pomogla je mlađoj djeci da naprave velikog snjegovića. Djeca su se smijala i plesala oko njega, a Lara je osjećala kako joj se srce širi od sreće. Zatim je ostavljala male poruke s pohvalama i dobrim željama svima u selu, na prozorima, ispod vrata ili u sandučićima. Svaka osoba koja bi pronašla poruku osmijehnula bi se, a Lara je osjećala kako se čarolija širi. Jednog dana u šumi je ispod snijega pronašla male životinje koje su trebale pomoć. Lara je pažljivo uklonila snijeg i pomogla im da se sklone u toplo gnijezdo. I tako je došao 31. prosinca, posljednji dan godine. Lara je taj dan otvorila posljednju stranicu knjige. Tamo je pisalo: danas stvori najveću čaroliju. Učini nešto što će ugrijati cijelo selo. Lara je razmislila što bi mogla napraviti. Tada je dobila ideju. Sakupljala je stare lampice koje su visjele po selu. Popravila ih i objesila na drveće, krovove i prozore. Svjetlost je obasjala selo, a djeca su trčala ispod lampica gledajući njihovo svjetlo koje sjaji na snijegu. Odrasli su izlazili iz kuća, smijali se i komentirali kako selo sada blista kao u bajci. Lara je bila sretna jer je znala da je ona napravila ovu posebnu čaroliju za posljednji dan u godini. U ponoć, dok je nebo bilo prekriveno vatrometom i zvijezdama, Lara je držala knjigu i šaputala: hvala ti na čaroliji koju sam stvorila. Tada je shvatila: čarolija nije u lampicama, pticama ili porukama. Ona je u srcima koja odluče činiti dobro. I iako je nova godina prošla,
Lara je znala da će svaka dobra misao i mali čin ljubaznosti uvijek moći stvoriti čaroliju, dovoljno veliku da ugrije srca svih oko nje.